Sa predsjednikom Vijeća mjesne zajednice Misurići Samirom Fetićem razgovaramo o tome da je ova mjesna zajednica zajedno sa još 5 mjesnih zajednica sa područja općine Maglaj ušla u projekat UNDP-a i općine Maglaj. Gospodine Fetiću, s kojim projektom ste vi ušli? Mi smo na forumu koji je održan prošle godine najviše bodova građana dobio ovaj dom, zato što je dom bio devastiran. Baš ova sala je bila baš kritična napolju te stepenice i to. Pa smo odlučili da uredimo ovaj dio doma u veliku salu, gdje ćemo mi održavati ovdje sastanke, rođendane, svadbe. Ujedno smo nabavili tu i opremu za djecu, malu pikadu, stoni tenis, nove stepenice, ograda nova, stavili smo ovu rampu za invalide, urađeno je. Jedan tam dio smo kuhinja, stavili smo sudoper, ovaj element, tako novi pod. I mi se zahvaljujemo UNDP-u, zahvaljujem se donatorima švedske i švicarske, zahvaljujem se općini Maglaj i našim načelniku na pomoći da se ovaj problem u domu uradi, da bude funkcionalan. O kojim iznosu se radi? Iznosu, da ne slažem, oko 30.000 maraka. Da mogu još reći da smo prošli i na ovom drugu pravu, napravili smo projekat za dalje za dom. Druga faza, da. Gdje ćemo zamijeniti i ovaj tamo vrata i ulaz i završit ćemo i stepence i novu ogradu. Onda asfaltirat ćemo ovo ispred doma, stavit ćemo jedan koš, stavit ćemo rađe se mreža za odbojku, igralište za odbojku. To smo planirali na izletištu gore u Misurićima, jedan tobogan, klackalca, ljuljačke, lopte, i tražili smo 300 stolica gdje može mjesna zajednica iznajmljivati te stolice kad je studentsko ljeto ili neke ovako događaje u drugim, pa ujedno možemo nešto od toga i da se zaradi. Ovo je velika mjesna zajednica. Je li teško doći do svakog dijela? Da svi budu zadovoljni? Mi smo teritorijalno najvelika stvarno mjesna zajednica gdje je smješteno. Sam govorio uvijek 5 sela je smješteno u mjesnu zajednicu. Sada ne pravim, mnogo puta sam to govorio koliko ima problema, ali malo smo prije 20 godina, ja kažem, nije se radilo. I zaostali smo bili, a ovo sad kako je zajedno sa načelnikom Mirsadom, mi smo napredovali, dosta smo uradili puteva, dosta kanalizacije, dosta projekata isto smo realizirali, rasvjete, gdje smo sigurno 9 km smo samo rasvjete uradili, 5 projekata rasvjete, samo bili smo baš ono što ja kažem crni vilajet. Ali sad je ovo, rješava se ovaj sastav u kojem sam ja predsjednik, radimo, imamo svaki drugi mjesec ili mjesečno imamo sastanke gdje se dogovaramo šta ćemo, kako ćemo, koji su nam problemi, a imamo mnogo problema. Šta je tu urgentno? Pa, evo sad da vam kaže da su propusti sad trenutno, jer imamo problema gdje su velike padavine u višim predjelima, gdje sva ta voda u velikim količinama dolazi nam u najnižu tačku ovdje u Misurići, tu na zaštopa, i onda nam pravi problem, izliva nam potoci, i najviše sad smo se oko toga bazirali da se uradimo te propuste. Kad ste rekli da opremate, da li da planirate da ih izdajete u razni, pa i da iznajmljujete, jel to znači da će mjesna zajednica na neki način povećati svoj budžet? Mi imamo BA Telekom 150 maraka svaki mjesec koji mi uplaćuje BA Telekom na račun mjesečne zajednice, gdje mi sa tim novcem plaćamo smeće, obaveze, što nam treba za normalan rad u mjesečnoj zajednici. HM Promet uvijek nam je pomagao kad smo se nešto obraćali gospodinu Hamedu. U skoro vrijeme treba, još nije završeno, ovo što sam zamislio u domu, treba još neke stvari za završenje, na savjet mjesečne zajednice kako ćemo to, ali pa da onda napravimo taj omladna da napravi svoju organizaciju tu i da se oni druže. Ja sam najviše to uradio da se omladna tu druži,
da se tu sastaju. Pa vidjet ćemo u narodnom periodu. Uglavnom imate cilj, imate ideju. Da, da. Član vijeća mjesne zajednice Misurići je i gospodin Radovan Gorčinović. Dovoljno da kažemo, znači da u ovom projektu u koji je ušla mjesna zajednica, znači da će biti što se tiče stručnosti sve odrađeno kako treba. Jeste li nadzor? Nadzor ima, UNDP ima ugovoren nadzor koji obavlja. Uz nadzor UNDP-a je i nadzor opštine, a ja sam tu samo da neke stvari vidim i da usmerim na da li je ispravno, nije ispravno, kako se radi i tako dalje. Jeste li zadovoljni načinom, brzinom i onim što je urađeno? Pa sam postupak realizacije od prijavljivanja, odnosno apliciranja po tom projektu i realizacije, uvijek tu prođe jedan dug period. U ovom vremenu kada sve poskupi, onda je vrijeme vrlo bitan faktor. Tako da i ti programi i realizacija projekata bi trebala da ide puno brže. Kad se tiče izvođenja radova, mislim da smo dobili ono što smo željeli u ovom prvom dijelu programa, projekta, ali malo pre predsjednik vijeća napomenuo da imamo veliki problem sa oborinama sa brda, imamo problema sa tim što ko već smeće istreša u podrume, u potoke i onda voda donese to sve ovdje, zašto pa ove propuste i onda imamo poplavu. Napravili smo predmet radova i aplicirali kod opštine da se ovdje u dijelu Jaškića riješi problem ovog propusta, jer čitav taj deo, kad nadođe voda, čitav taj deo je u poplavi. Znači, građani, mještani, mjesni zajednici Misurići trebaju znati da se radi na otklanjanju tog problema. Radi se na tome i ne samo to, mi smo napravili predmjere radova za sve propuste koji gravitiraju u mjesnoj zajednici Misurići. Imamo pripremljen projekat rješavanja podvožnjaka, ova druga faza postavljanja kamenih ploča sa ove strane od Misurića i sanaciju onog dijela do grada, prema izlazu na grad, u grad. Taj projekat je jako skup i tu se mora uraditi projekat, mora se tražiti odobrenje za građenje, mora se tražiti odobrenje od Željeznica Federacije i to će ići malo sporije nego ono što smo mi htjeli i što smo mislili. Na taj način bi riješili i prolaz majke sa kolicima, sa djecom, prolaz prema Bingu sa kolicima i ne idu svi kolima, idu svi iz grada u Bingo i sa kolicima i onda uz one stepenice moraju ući ili preskakati. Pa i zbog sigurnosti. I zbog sigurnosti. Bez obzira koliko je frekventan saobraćaj. Prije svega zbog toga, da. Jeste li zadovoljni kako mještani mjesne zajednice prihvataju vaše aktivnosti? Imate li taj neki feedback? Da vam kažem, mislim da većina ljudi i građana mjesne zajednice je zadovoljna. Normalno da ima i oni koji su nezadovoljni, oni koji kažu daj ti meni ispred moje kuće, a onda rešavaj tamo dalje. To je naš mentalitet, to se zna već godinama. Oni koji svi učestvuju u rešavanju tih naših problema u mjesnoj zajednici, ali pokušavamo da damo nekakve prioritete i onda tu
malo dođe do neslaganja sa pojedinim članovima mjesne zajednice. Sada smo skoro imali i to smo pisali dopise i službi za urbanizam opštine i putem Federacije Bosne i Hercegovine kad se tiče ove petlje dole kružnog toka gdje su sad semafori. Tu treba rešiti pitanje i onog zaseoka Tukova koji već godinama od kako je asfaltiran ovaj deo puta od Maglaja do Doboja, ti ljudi nemaju svog izlaza i... Slijepa ulica. To je slijepa ulica i vrlo je teško izaći na magistralni put, teško izaći i ovamo. Prostornim planom je predviđeno da se radi ova ulica pored Bosne, ispod željezničkog mosta. Međutim, kad će to doći, to je pitanje, to je jako velika investicija i do tada ljudi trebaju živjeti. Tako da smo tražili da se tim projektnim rješenjem reši i njihov problem u zaseoku Tukovi. Predsjednik vijeća istakao, mislim, mi znamo da je velika mjesna zajednica i da se godinama i nije radilo u tolikoj mjeri, a toliko je pitanja i toliko je problema koje treba riješiti i treba na sve stići. Možemo li poslati poruku nekako mještanima da se i oni na neki način uključe, ako ništa, da održavaju ono što je njihovo, jel? Ne znači da treba mjesna zajednica i opština doći do svake kuće, nešto moramo i sami. Pa da vam kažem, mislim kad se tiče propusta, ja apelujem na građane i sugrađane Misurića da ispred svoje kuće mogu sami pročistiti propuste, redovno, ako se redovno čisti onda je to puno manje posla, mogu puno od toga sami uraditi i kad nešto primete da nešto nije u redu, da prijave vijeću mjesne zajednice, da obavijeste vijeće mjesne zajednice i da mi ćemo onda pokušati da to rešimo u najmanjem mogućem roku, da pokrenemo pitanje, jer sada ne zavisi sve uvijek od nas. Mislim da prije svega meštani treba da vode računa šta se dešava u čitavoj mjesnoj zajednici i da na svoj način maksimalno doprinesu da se to pitanje reši. I da ne budu nestrpljivi. Da ne budu nestrpljivi, tako. Pa, nestrpljenje je oličenje svakog čovjeka, ali kada se ljudima objasni u čemu je problem, da pokušavamo da to rešimo, da argumentima pokažemo da smo aplicirali, da ne moramo uvijek proći, da prvo treba obezbediti sredstva. Nekada, u nekadašnja dobra vremena, za mene dobra vremena, kada su bili samo doprinosi, onda je bilo dovoljno novca i onda se puno toga moglo uraditi. Sada mi sve zavisimo od toga da li ćemo proći na nekom projektu ili da li ćemo od opštine dobiti sredstva za to što smo aplicirali i ne zavisi uvijek od nas. Mislim da sadašnje vijeće mjesne zajednice radi dobro. U prosjeku se sjednica vijeća mjesne zajednice održava najmanje jednom mjesečno. I to je vrlo važno da građani znaju da radimo, da se svako pitanje koje se postavi vijeću mjesne zajednice, da je na razmatranju i da zajednički donesemo odluke. Kad se tiče pripreme projekta i ono ostalo, imamo tim, ekipu koja radi na projektima. Mi smo postali
par ovih mlađih ljudi, mlađih osoba, da prisustvuju seminarima u izradi projekta za apliciranje na projekte ovih humanitarnih organizacija i opštine i tako dalje.